Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Hrvatska demokratska zajednica svečano je obilježila 25 godina postojanja i rada u Brodsko-posavskoj županiji. Sjećanje je to na osnivanje prvog temeljnog ogranka u Starim Perkovcima u siječnju 1990. godine i na osnivanje stranke za tadašnje općine Slavonski Brod, a potom i Novu Gradišku. Sjećanje je to kako je više puta istaknuto na početke i stvaranje nezavisne Hrvatske. Upravo na toj ostavštini žele nastaviti graditi stranku danas. Na ostavštini utemeljitelja, hrvatskih branitelja i prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Proslavi vrijedne odljetnice u ispunjenoj kazališno-koncertnoj dvorani nazočio je predsjednik stranke Tomislav Karamarko. Tom je prilikom istaknuto da Hrvatskoj sada predstoji nova borba, borba za bolji život, gospodarski oporavak i zadržavanje mladih. U tom smjeru išao je i poziv predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović u inauguracijskom govoru. Svjetonazorski jasno je, ne može biti zajedništva, ističe Karamarko, ali oko ključnih pitanja traži se konsenzus. To čak nemojmo ni inzistirati na tome, nemojmo čak ni raditi drame od toga. Ne možemo mi isto misliti mi koji smo demokršćani sa onima koji dakle svoju političku filozofiju izvlače, ne znam, još od Marksa ili ne znam od koga. Jel? Pustimo to. Nešto drugo je jako bitno. I zašto? Jer to je jako normalno. To u svim državama na svijetu postoji. Tako je jedan politički mozaik, šarenilo. Ali bitno je, s obzirom da se država nalazi u ovakvoj situaciji, u ovako teškim gospodarskim problemima, kad sve više mladih ljudi izlazi iz Hrvatske. Dakle, neki brojevi kažu, dakle, nismo još uspjeli saznati koliko točno, ali se vrti oko 100.000 ljudi zadnje 3 godine, što je, vjerujte mi, tragedija za hrvatski narod. E, u tom dijelu, pronalaženju rješenja da živimo gospodarstvo, da otvaramo radna mjesta, u tom dijelu tražimo konsenzus. Dakle, u pitanju preživljavanja, tu sad više nema nekakvih ideoloških razlika, držimo ih za sebe. Mi smo ono što jesmo i uvijek ćemo to braniti. Bićemo vjerni Domovinskom ratu, predsjedniku Tuđmanu, kako da kažem, tradiciji onog što smo stvorili 90. godina. Mi to jesmo, ali kažem, oni to možda nisu, ali oko jedne stvari moramo biti jedinstveni. Ne tako davno vrlo se glasno govorilo o mogućem zatvaranju rafinerije u susjednom Brodu, no to su se glasine proširile danas pokazale netočnima, budući se jasno moglo osjetiti da rafinerija nakon remonta radi kao do sada. Tako su prošlog tjedna mjerene iznimno visoke koncentracije kako sumporovodika, tako i sumpor dioksida. Mjerene su i visoke koncentracije benzena, kao da to nije dovoljno, dnevni prosjeci lebdećih čestica također su bili u crvenom. Jasno je kako ovakva situacija za žitelje Slavonskog Broda znači da se nastavlja udar na zdravlje, a izrazito nezadovoljni su u građanskoj inicijativi u kojoj s nestrpljenjem čekaju novi sastanak povjerenstva za praćenje poboljšanja kvalitete zraka. Prošli petak smo imali strašnu strašno zagađenje emisija čisto iz rafinerije, to je očigledno, je li u rafineriji samo i se isto mjerile velike koncentracije sumpor vodika i sumpor dioksida. Prvenstveno su interesantan sumpor dioksid, jer tu u Brodu izmjerena rekordna količina od 880 mikrograma po kubnom metru. Predstavnici Ministarstva zaštite okoliša i Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost posjetili su Slavonski Brod kako bi predstavili projekte energetske učinkovitosti u zgradama i obiteljskim kućama, kao i druge programe u okviru kojih se može ostvariti sufinanciranje iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Energetskom obnovom obiteljske kuće ili više stambene zgrade možete vaš dom učiniti ugodnim za život, značajno smanjiti potrošnju energije i time mjesečne troškove za režije. U Fondu za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost osigurana su sredstva za do 10.000 projekata energetske obnove obiteljskih kuća, rekao je zamjenik ministra zaštite okoliša na predstavljanju projekata. Imamo čitavu paletu projekata, fond je pripremio oko 600 milijuna kuna. Radi se o čitavom nizu mjera. Prije svega ono što je bitno, to je 10.000 obiteljskih kuća koje planiramo obnoviti kroz energetsku obnovu. Kroz te projekte građani ostvaruju od 40 do 80% poticaja, bespovratnih poticaja. Tu smo pojednostavili sustav na način da građani mogu direktno aplicirati u fond.
U Slavonskom Brodu 14 obitelji bavi se obrtom iznajmljivanja smještaja, a obitelj Levitski jedan je od dobrih primjera. Naime, u sobama Levitski gostuje čak 56% stranih turista, što je svakako iznad gradskog prosjeka. Ove sobe su u kategorije 3 zvjezdice i dosta toga nude svojim turistima. Ono što je najvažnije je da obitelj Levitski planira širiti svoju djelatnost, rekao je na održanoj konferenciji za medije predsjednik turističke zajednice grada, najavivši gradnju hostela Levitski iznad restorana Dragec te otvorenje na Elombaši. Mi se nadamo u svibnju sada da bi to bilo. Mi smo u fazi radova sad koliko budemo mogli vidjeti, jel? Tamo, pa jel, ako se bude bilo dobro, jel? Sa dozvolama ovim onim, jel? Nadamo se isto tako i terasi, jel? Da bi napravili već ove godine, jel? E sad to neće biti nikakav najlon, jel? Ali ovaj... nekakve ljetne scene broda. To nam je cilj. Od kave pa do nekog plesnjaka. Sad ćemo vidjeti. Košarkašice Broda u 14. kolu prvenstva A2 Lige Sjeveroistok imali su priliku vodećoj Plamen Požegi nanijeti prvi poraz ove sezone, ali u tome nisu uspjele. Na kraju su gošće slavile pobjedu sa 76-68, zahvaljujući dobroj igri u drugom poluvremenu Martine Lovrić i Lane Hrmić. Malo su Požežankama pomogle i domaće koje su promašile veliki broj zicera, što se u konačnici pokazalo ključnim za 12. pobjedu gošći iz isto toliko utakmice. U sastavu Plamen Požege bilo je 5 igračica koje su postigle dvoznamenkasti broj koševa. Tako je Martina Lovrić ubacila 21, Jasna Mihelić 14, Barbara Horvat 13, Ana Vojtulek i Lana Hrmić svaka po 10 poena. Kod košarkašica Broda prvo ime bila je Kristina Pehar s 33 koša, dok je Vedrana Stilinović imala 15 ubačaja. Stvarno smo odigrali, mogu reći, u ovoj sezoni jednu od najkvalitetnijih utakmica. I to još veće značenje ima, pogotovo što znate kako smo bili prošli tjedan bolesni. Danas smo neke bolesne, ali evo, zbog ekipe i zbog kluba smo dali maksimum. Neke stvari su se posložile, a opet vidjeli ste neki ziceri, neki koševi. Moglo je čak biti i u našu korist pobjeda. Međutim, evo, to je tako, mi smo zadovoljni jer jednostavno nakon svih poteškoća zdravstvenih s kojima se susrećemo, ipak se pokazujemo da naš rad dolazi do izražaja. Ništa, okrećemo se dalje, ide dalje sezona, idu nove utakmice i to je to. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano i razmjerno vjetrovito vrijeme. Puhat će umjereni istočnjak i jugoistočnjak. Najviša temperatura od 4 do 8 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak dana.